Slovenska je noć započela protokolarnim susretom u muzeju Lapidarium gradonačelnika Novigrada i Laškog. Prijateljski se odnosi dvaju gradova razvijaju već više godina, a osim uzajamnih posjeta tijekom kulturnih manifestacija, u planu su i zajednički projekti. Mi surađujemo trenutno na nekoliko projekata sa općinom Piran, sa općinom Laško. Radili smo prije sa općinom Novo Mesto, tako da evo i ovi susreti prijateljstva, ove zabavne manifestacije ipak na kraju svima nama donesu nešto pozitivno, neko novo bogatstvo i na onom poslovnom planu i vjerujem da ćemo zajedničkim idejama uspjeti poboljšati standard života u našem kraju. Mislim da takšno međusobno sudjelovanje je sigurno neki temelj za... Mislim da je naša dosadašnja međusobna suradnja izvrstan temelj za još bolji razvoj u turističkom segmentu. Općina Laško u posljednje se vrijeme izuzetno dobro razvija u turističkom smislu, pa je mogućnost predstavljanja na destinaciji kao što je Novigrad za nas odlična prilika. Na ovaj način možemo pokazati sve ono što imamo i možemo. Iz općine Laško u Novigrad su pristigla razna kulturno-umjetnička društva, između ostalih Limena glazba te Mažoretkinje, kao i Društvo likovnih umjetnika istoimenoga grada. U suradnji s umjetnicima likovne udruge Agata u parku Novigradske biskupije prikazana je likovna izložba zajedničkih radova nastalih na temu Novigrada. Stvarali smo znači ekstempore, u toku dana su se radili radovi, od jutros od 10 sati pa evo do malo prije, još smo svi puni boja. Lijepo je, družimo se i nadamo se da će to druženje se nastaviti i u buduće. Tijekom večeri posjetitelji su mogli posjetiti izložbeno-prodajni sajam autohtonih proizvoda Istre i Slovenije, a na velikom trgu čekala ih je i gastronomska ponuda istarskih i slovenskih specijaliteta. Organizacijom ovakvog događaja domaćini su željeli odati zahvalu gostima iz Slovenije, koji su najbrojniji turisti na novigradskom području. Nigde u svijetu ja nisam naišao na takvu sličnost dvoju naroda kao što smo mi, ne? A pogotovo i u Istri. U Istri smo ko familija, ne? Već odavno, ja sam u Istri 50 godina, ne? Došao sam prvi put 58. godine i skroz ja sam se više osjećao domaćin ovdje nego u Ljubljani gdje sam imao rezidenciju. Ne? Suradnja Novigrada i Slovenskog Laškog uspješno se nastavlja, pa će se Novigrad ove godine po drugi puta predstaviti na najvećoj slovenskoj turističkoj manifestaciji Pivo in Cvjetje, koja se u Laškom ove godine održava po 51. put.